Dobar vam dan. Gledate Dnevnik Usičke televizije. Ovo su naše današnje teme. U novoj akademskoj godini sveučilište Josipa Jurja Strossmayera dobiva svoju 18. sastavnicu Fakultet turizma i ruralnog razvoja u Požegi. Jedan od najpoznatijih simbola Našica, grobna kapela obitelji Pejačević, dobila novi obnovljeni izgled. U uvjetima ekstremno niskog vodostaja Drave iz Lučke kapetanije Osijek podsjećaju građane na pridržavanje uvjeta plovidbe. Iako studenti odmaraju tijekom ljetnih praznika, uprava Osječkog sveučilišta priprema se za novu akademsku godinu koja će donijeti određene novitete. Naime, sveučilište će postati bogatije za još jednu sastavnicu, a u planu je još nekoliko novih studijskih programa. Više o svemu doznali smo u razgovoru s rektorom Vladom Gubercem. Osječko sveučilište danas broji 17 sastavnica, fakulteta, odjela i akademije na kojima studira više od 17.000 studenata. Od jeseni taj broj osjetno će narasti. Od 1.10. sveučilište Osijek ima 18. sastavnicu, to je novi fakultet, Fakultet turizma i ruralnog razvoja u Požegi. Bivše veleučilište je statusnom promjenom postala sastavnica, nova sastavnica sveučilišta u Osijeku i naravno da je to izuzetno dobra statusna promjena kako za Požegu kao zajednicu, kao županiju Požeško-slavonsku, tako i za nas u Osijeku, za sveučilište Osijeku. Osim gotovo 800 studenata koji su sada studenti sveučilišta Osijeku, tu je naravno nastavni kadar, znanstveno-istraživački kadar, međunarodni projekti koje je do sada veleučilište imalo. Isto je veleučilište međunarodnom reakreditacijom prije nekoliko mjeseci ocijenjeno najboljim veleučilištem u Hrvatskoj, pa za upravu sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera nije bilo dvojbe. I tako i Senat prihvatio inicijativu koja je došla upravo od veleučilišta iz Požege, od lokalnih čelnika, odnosno jedinice lokalne samouprave, i postupak je priveden kraju. Dakle, sada smo bogati za još jedan fakultet. A broj fakulteta u sklopu sveučilišta mogao bi uskoro dodatno porasti promjenom statusa jednog od odjela. To je sada u fazi pregovora između naših fakulteta, Fakulteta elektrotehnike, računarstva, informacijskih tehnologija, odjela za matematiku, gdje ćemo pokušati upravo jedan odjel, u ovom slučaju odjel za matematiku, utemeljiti kao fakultet zbog prepoznatljivosti na tržištu, jer ni jednom rektoru, ni jednom sveučilištu nije cilj da se izvode nastavni planovi i programi identični na dva fakulteta. Zato je prije bilo kakove odluke potrebno upravo da se oni dogovore i o nazivu fakulteta i o programima koji će se izvoditi, a sve u interesu tržišta rada. No već sada je izgledno kako bi odjel za matematiku mogao postati fakultet za primijenjenu matematiku i informatiku. Rektor se ovom prilikom dotaknuo i dugo najavljivanog studija farmacije u Osijeku. Sveučilište je izradilo elaborat za osnivanje studija farmacije pri naša dva fakulteta, Medicinskom fakultetu i Prehrambeno-tehnološkom fakultetu. I u tom elaboratu su naravno i kadrovi koji će izvoditi studij. I mi imamo više od 90% vlastitog kadra koji će izvoditi taj studij, a ovih 10% ćemo riješiti vrlo brzo. Dakle, i potrebe za tim kadrom su izuzetno velike. Mi smo imali slučaj da na natječaj ljekarni ne prijave se ni jedan farmaceut, budući da djeca studiraju u Zagrebu ili Rijeci i tamo se udaju, ožene, tamo ostaju i ne vraćaju se nazad. No rektor vjeruje kako bi i studij farmacije mogao biti pokrenut za godinu dana. Jedan drugi studij kreće pak već ove jeseni pri Fakultetu za odgojne i obrazovne znanosti. Edukacijsko-rehabilitacijski, s tim da i logopediju planiramo upravo na ovaj način, imamo većinu svoga kadra pokrenuti za godinu dana. Austrijski arhitekt Hermann Bolle u Hrvatskoj je možda najpoznatiji kao obnovitelj Zagrebačke katedrale te graditelj Mirogoja, no je jedno od prvih najranijih cjelovitih ostvarenja u Bolleovom opusu u stilu neogotike Našička je kapela obitelji Pejačević. Kapelica punog imena u zašašća gospodnjeg jedna je od najznačajnijih sakralnih objekata Našica, stoga ne čudi kako grad kontinuirano ulaže u ovaj vrlo vrijedan spomenik kulture.
Jedan od najpoznatijih simbola Našica kapela je uza Zašašće Gospodnjeg, među ljudima poznatija kao grobna kapela obitelji Pejačević. Nju je 1881. projektirao čuveni austrijski arhitekt Hermann Bolle. Danas, 2022. godine, ova možda najvrijednija povijesna građevina u gradu velikim dijelom je obnovljena, a oko nje prostire se i novo uređena šetnica Aleja Lipa. Pri završetku smo još jedne faze ulaganja sredstvima Europske unije, gdje smo 700.000 kuna uložili u ovaj prostor Aleje Lipa. Obnovljena je šetnica, znači pristupno stepenište, pergola, ali to ulaganje je u biti kontinuirano u posljednjih 10 godina intenzivno. Sustavno ulaganje je i u samu crkvu preko Ministarstva kulture. Ono što nam je cilj, promicati znači kulturu grada Našica preko obitelji Pejačević, naše najpoznatije Našičanke Dore Pejačević, i ovdje stvarati u biti jedan prepoznatljivi brend grada Našica. S ulaganjima se ovdje ne planira stati, pa je tako sada u planu obnova stepeništa koje vodi u samu kapelu te kriptu koja predstavlja povijest obitelji Pejačević, ali i samog grada. Ovo mjesto evo ima poseban značaj i vjerski, povijesni, kulturni, ali evo, u kratkoročnom periodu će biti uvršteni u dio turističke priče grada Našica, s obzirom da je obnova u sklopu projekta kulturne baštine i da je turistička zajednica je nositelj dijela promocije, promidžbe i vidljivosti. Napravit će se strategija brendiranja jer je to zaista potrebno i evo, vjerujem da će u budućnosti to kratkoročnom vremenu postići da veći broj turista dolazi ovdje. Što će zasigurno uroditi plodom, s obzirom da ističe Ines, brojni turisti već sada raspituju se o ovom spomeniku kulture. Objekt je građen u dvojakoj funkciji, pa je i dvojetažno razdvojena ta funkcija. U donjoj etaži je kripta, dakle prostor namijenjen sahranama članova obitelji Pejačević, a na gornjoj etaži je crkva u Zašašća Gospodnjega, koja i danas služi toj svojoj svrsi. Naime, sve mise, zadušne mise, mise za pokojnike se slave u ovom gornjem prostoru i dan danas. Ovaj objekt jedan je od najranijih cjelovitih ostvarenja u Boleovom opusu u stilu negotike. Također on je i posljednje počivalište dvojice hrvatskih banova Ladislava Pejačevića i Teodora Pejačevića, ispred kojeg se nalazi i grob dobro poznate Dore. Kapela obitelji Pejačević još uvijek važno je mjesto okupljanja građana, a uskoro će postati jedna važna točka turističkog obilaskovog područja koja će uz ostale zanimljivosti Našice upisati na kartu poželjnih turističkih destinacija. U aktualnim uvjetima ekstremno niskog vodostaja Drave iz Lučke kapetanije Osijek podsjećaju građane na nužno pridržavanje uvjeta plovidbe i ostalih aktivnosti na rijeci. Zbog niskih vodostaja Drave i Dunava, novo je gradsko pristanište Lučke uprave Osijek ove godine od planiranih 50-ak do sad uplovilo svega 5 turističkih kruzera, a obzirom na kretanje vodostaja pitanje je kada će uopće moći ponovno uplovljavati iz Dunava u Dravu do Osijeka. Skuteri, gliseri i sva druga brza plovila koja prometuju rijekom Dravom smiju se kretati samo sredinom plovnog puta, ploveći minimalnom sigurnom brzinom, uz obavezu propuštanja i izbjegavanja drugih plovila na način da druga plovila ne moraju mijenjati kurs i brzinu plovidbe. Sva plovila moraju u svakom trenutku biti udaljeni minimalno 30 metara od obale i usjedanih plovila, a minimalno 40 metara od osječke kupališta, ističe lučki kapetan Osječke kapetanije. Pratimo svakodnevnu situaciju, aktivni smo na vodi koliko god to možemo, pogotovo vikendom kad je vrijeme, kad ljudi dolaze više na kupanje, kad se pojavljuje više plovila na našoj Dravi, pa onda pokušavamo naravno biti prisutni i sama naša pojava na rijeci Dravi utječe na ljude da budu i pažljiviji i da više obrate pažnju jedni na druge kako ne bi dolazilo do nekakvih konfliktnih situacija. Dio odredbi tiče se kupača i plivača na Dravi. Oni se ne smiju udaljiti više od 20 metara od obale kupališta, odnosno ne više od 10 metara na ostalim dijelovima rijeke. Plivači dakle ne smiju prilaziti plovnom putu, što podrazumijeva i da je zabranjeno preplivavanje Drave. Sva brza plovila se svugdje na svim terenima moraju voziti uvijek plovnim, odnosno ploviti plovnim putevima, nikada uz obalu. Tako da je kod svih tih plovila, to su i skuteri i brzi gliseri, znači uvijek se moraju držati sredine plovnog puta, odnosno, ajmo reći, otprilike sredine rijeke, jer i oni sami ne znaju, naravno, kako izgleda projektirani plovni put.
Dok ovi sporiji čamci, oni u pravilu smiju ploviti bliže obali, međutim u ovako ekstremnim situacijama i njima isto predlažemo da se više drže sredine rijeke, da gledaju naše oznake, da plove po plovnom putu, jer van tih oznaka se pojavljaju naravno sprudovi, moguće nekakve kamene građevine tu, pogotovo kod tvrđe, nekakvi ostaci starih potopljenih drvarica koje tu stoje stotinja godina već, tako da postoji uvijek opasnost da bi mogli naletiti na nešto i oštetiti svoje plovilo. Rekordno niski vodostaj Drave kod Osijeka zabilježen je 2003. godine, kada je pao na minus 168 cm, a ovog smo sušnog ljeta iz dana u dan sve bliže tom rekordu. Minus 158 smo već. Došli smo znači na maksimalnih 10 cm više nego što je taj povijesni minimum izmjeren. Ovih dana je malo kiše bilo, možda nešto pomogne pa ipak to ne bude tako. Međutim, ono što je problem nama za plovidbu nije samo što je Drava sada jako niska, nego što je i Dunav isto tako izrazito nizak, tako da ti minusi mjereni na vodomjernim postajama u Valjmašu na Dunavu direktno utječu na plovnost same Drave, kako rijeka Dunav sada ne pridržava tu vodu, odnosno ne usporava je. Došli smo do toga da plovidbene dubine na ušću rijeke Drave u Dunavu imamo samo 110 cm za plovidbu, što znači da je veliki, veliki problem. Zbog ekstremno niskih vodostaja Drave i Dunava, u novo je pristanište Lučke uprave Osijek ove godine uplovilo višestruko manje od prvobitno planiranih turističkih kruzera. Novo pristanište je na inicijativu Lučke uprave otvoreno i po onome što čujemo od zapovjednika brodova koji dolaze ovdje, da im je to jedno od najboljih, ako ne najbolje, uopće na cijelom potezu cijelog Dunava, što se tiče kvalitete, stabilnosti i slično. Međutim, ove godine imamo, kao što sam rekao, i nizak vodostaj Dunava koji se već duže vrijeme provlači uz ovaj povijesno nizak Drave. Jednostavno od 50 najavljenih kruzera koji bi trebali doći, ovdje je došlo samo 5 kruzera do sada, a kakav je vodostaj trenutni, dok ne dođe do drastičnog poboljšanja plovidbenih dubina, kruzera do daljnjega neće biti u gradu Osijeku. Lučka kapetanija Osijek bit će angažirana i tijekom sutrašnje ceremonije otvaranja obnovljenog pješačkog mosta na Dravi. Za sutra je najavljeno otvorenje ovog pješačkog mosta nakon obnove. Dobili smo obavijest od grada Osijeka o tome, izdat ćemo prometnu suglasnost i za kroz koji trenutak izdati priopćenje brodarstvu koje inače izdajemo svima, tako da će motonoći klubovi i drugi znati. Doći će do određenih aktivnosti, spuštanje zastave koliko čujemo, iznad plovnog puta, odnosno do plovnog puta, pa ćemo morati malo izregulirati plovidbu u tih sat, dva, tri, koliko već događaj bude trajao, gdje će biti naše plovilo na osiguranju tog događaja. U subotu stupaju na snagu izmjene Zakona o sigurnosti prometa na cestama. Najveće novosti očekuju vozače romobila, a u nekim situacijama i drugih prijevoznih sredstava poput osobnih automobila, pri čemu su u priču uključeni liječnici. O najvažnijim novostima u vijestima prometne tematike. Električni romobili, monocikli te Segway od subote su u Hrvatskoj potpuno nova kategorija vozila nazvana osobno prijevozno sredstvo. Definira se kao sredstvo bez sjedećeg mjesta koje ne može razviti brzinu veću od 25 km na sat. Ako je električni romobil snažniji od 0,6 kW ili razvija brzinu veću od 25 km na sat, ne smiju se koristiti u javnom prometu, pa je jedina opcija da se limitiraju ili atestiraju. Za vožnju se koristi biciklistička staza, a ako je nema, onda pješačka ili takozvane zone smirenog prometa. Obvezno je nošenje kacige, ali i reflektirajućeg prsluka u vrijeme smanjene vidljivosti, a nošenje slušalica u oba uha kažnjava se kaznom u iznosu 300 kuna. Slušalice u oba uha više ne smiju nositi ni biciklisti, u protivnom ih očekuje ista kazna. Iz udruge Strujni krug pozdravljaju izmjene zakona u nekim segmentima, no strahuju kako će obveza nošenja kacige prilikom upravljanja električnim romobilom usporiti prihvaćanje novih oblika prijevoza, kojima se staje na kraj prometnim gužvama i čuva okoliš. Izmjene Zakona o sigurnosti prometa na cestama mogu u određenim situacijama utjecati na sve vozače, a u priču ulaze i liječnici. Naime, iz MUP-a podsjećaju da se zakonskim izmjenama uvodi obveza svim liječnicima, odnosno liječniku koji je obavio pregled ili je liječio vozača,
te izabranom liječniku da sukladno pravilniku kojim se propisuju zdravstveni pregledi vozača upozore o privremenoj nesposobnosti upravljanja vozilom. Takva zabrana ne može biti duža od 6 mjeseci, a liječnici su u obvezi dano upozorenje evidentirati i u medicinskoj dokumentaciji. Nakon isteka privremene nesposobnosti, vozač neće morati na ponovni liječnički pregled, a za liječnike koji ne obavijeste vozača o privremenoj nesposobnosti, te to ne evidentiraju u medicinskoj dokumentaciji, propisane su prekršajne sankcije. Sankcije su predviđene i za vozače koji će voziti u vrijeme dok im je izdano navedeno liječničko upozorenje. No u MUP-u ističu da će odredbe o privremenoj nesposobnosti vozača stupiti na snagu donošenjem pravilnika o zdravstvenim pregledima vozača i kandidata za vozače, koji je u nadležnosti Ministarstva zdravstva, a mora biti donesen najkasnije za 12 mjeseci. Veliki broj korisnika, naših sugrađana, svaki ponedjeljak i utorak redovito dolazi po pomoć u Gradsko društvo Crvenog križa Osijek, a ove godine tu su i raseljene osobe iz Ukrajine kojima Crveni križ uveliko pomaže u vidu raznih akcija, pa tako i one prikupljanja odjeće. Odaziv sugrađana koji žele donirati odjeću svakogodišnje doba uistinu je dobar, no zbog povećanog broja korisnika nedostaje im ljetne odjeće. Gradsko društvo Crvenog križa Osijek, kao i njihovi kolege diljem Republike Hrvatske, tijekom cijele godine prikuplja rabljenu odjeću i obuću sugrađana velikog srca koji mogu i žele pomoći potrebitima. Odaziv je uvijek dobar, no prije svega nekoliko tjedana ipak su poslali poziv svim Osjećanima. Budući da smo u potrebi za ljetnom odjećom i obućom i za djecu i za žene i za muškarce. Evo, moramo se zahvaliti svima jer je odaziv zaista dobar i naglasiti da evo uz ono što su donijeli, još smo zaista deficitarni sa muškom odjećom za ljeto i obućom jednako tako, pa evo ovim putem pozivamo naše sugrađane da, ukoliko su u mogućnosti, da pomognu s tim. Velik broj korisnika, naših sugrađana, svaki ponedjeljak i utorak redovito dolazi po pomoć. A jednako tako, ove godine tu su i raseljene osobe iz Ukrajine kojima također Crveni križ uveliko pomaže u vidu raznih akcija, pa tako i ove prikupljenje odjeće. Budući da smo zaista ograničenih kapaciteta po pitanju skladišnog prostora, evo, zamolili bih naše građane za strpljenje po pitanju zimske i jesenske odjeće i obuće. Nju trenutno ne možemo zaprimiti jer su nam ograničeni kapaciteti skladišta. Zaprimat ćemo ju dakako od jeseni i o tome ćemo informirati naše sugrađane. Dakle, ovim putem bi još jednom ponovili i zamolili sugrađane da trenutno donose isključivo ljetnu odjeću i obuću za žene, za djecu i posebno za muškarce. Osim obuće i odjeće, potrebni su i ručnici kao i posteljina. Svi građani voljni donirati to mogu učiniti u prostorijama socijalnog servisa Gradskog društva Crvenog križa Osijek. Na adresi šetalište Petra Preradovića broj 6, odnosno u dvorištu Crvenog križa, ponedjeljkom i utorkom od 8 do 10 sati. Ukoliko nekome ne odgovara termin zbog posla ili drugih obaveza, evo, pozivamo da se jave na broj telefona našeg socijalnog servisa 544-659 kako bi evo s kolegicom voditeljicom dogovorili termin koji im odgovara. Također, građane pozivaju i na dobrovoljno darivanje krvi jer ljet je povećana potrošnja krvnih zaliha, a važno je naravno na vrijeme spriječiti nestašice iste. Sada u mjesecu kolovozu imat ćemo 4 terenske akcije, pa bih volio bih pozvati sve naše sugrađane na te akcije. One su redom 2.8. u Josipovcu, 8.8. u Gradskoj četvrti Gornji grad, 16.8. će biti u Antunovcu i 27.8. će biti u trgovačkom centru Porta Nova. Sve su akcije od 17 do 20 sati. Za sada ističu, bez obzira na godišnje doba u kojem jesmo, zadovoljni su odazivom građana. Za sad, evo, moramo se pohvaliti da je situacija dobra. Stanje zaliha krvi je dobro u našoj bolnici, ali to dolazi u ljetnim mjesecima najviše zbog godišnjih odmora. Ljudi nisu u svom mjestu prebivališta, idu na more, na neka putovanja, pa je stoga i smanjen priljev darivatelja na transfuziju ili na vanjske akcije, ali evo, stvarno i sa ovim nekim terenskim akcijama po gradskim četvrtima i mjesnim odborima održavamo ta stanja zaliha na zadovoljavajućim razinama. Stoga, ukoliko ste voljni donirati ljetnu odjeću i obuću, ponavljamo kako to možete učiniti u prostorijama Gradskog društva Crvenog križa Osijek, a darivati krv možete već ovu subotu od 17 do 20 sati u trgovačkom centru Porta Nova.
Jedan od ovosezonskih natjecateljskih prioriteta nogometnog kluba Osijek svakako je što duže potrajati na službenoj europskoj sceni, konkretno u novo ustanovljenoj konferencijskoj ligi UEFA. U prvom susretu drugog pretkola konferencijske lige, nogometaši Osijeka su se iz Kazahstana vratili s pobjedničkom prednošću od 2:1, a večeras ih u gradskom vrtu očekuje domaći uzrat protiv momčadi Kizilžar. Pa jedna je tvrda ekipa, dobra na prekidima, puno ubacivanja sa strane i za od pozicije i sa kornera, ali mislim da smo kvalitetni i već smo to dijelom pokazali u prvoj utakmici i sad ćemo sigurno to potvrditi u drugoj. Trener bijelo-plavih Nenad Bjelica ne može računati samo na ozlijeđenog Leovca, dok je izgledno kako će napadači Beljo i Topčagić biti osposobljeni za odigrati barem po dio 90-minutnog uzrata protiv kazahstanske momčadi koja se sigurno neće unaprijed predati. Rekli smo već nakon prve utakmice sa Goricom da želimo našim navijačima ponuditi u svakoj utakmici borbu, barem borbu i barem veliku angažiranost, veliku odgovornost u igri i to u ovoj utakmici protiv Lokomotive nije bio slučaj i zbog toga sam bio jako razočaran. Pogotovo što smo imali jako dobru podršku naših navijača i u prvoj utakmici protiv Gorice pa i u Krančeviću je protiv Lokomotive. Tako da samo oni koji su spremni davati svoj maksimum u svakoj utakmici, ti će biti u momčadi. Teren je mjerilo svega. Uzratni susjet nogometaša Osijeka i Kizilžara na rasporedu je u 20 sati i 30 minuta u gradskom vrtu, a nogometnu će pravdu pritom dijeliti sudačka četvorka iz Grčke. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme u Dalmaciji i istočnoj Slavoniji uz malu, a u ostatku zemlje umjereno na oblaku, uz koju mjestimice može pasti malo kiše ili poneki grmljavinski pljusak, ponajprije na Kvarneru te u unutrašnjosti Istre. U većini predjela vjetar će biti slab, jutarnje temperature zraka na kopnu od 15 do 20, a najviše dnevne većinom između 32 i 36 celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve što smo vam pripremili u današnjem izdanju Dnevnika Osječke televizije. Ostanite i dalje uz naš program.